Birački odbori dosadašnjom praksom izbornog procesa ostavljali su najveću mogućnost manipulacije, zloupotrebe i trgovine. Centralna izborna komisija sada je zadužena za izbor predsjednika i zamjenike biračkih odbora. Ipak članove i dalje imenuju stranke. Ali sada s dva nova uslova, a to je dakle da su oni sada parlamentarna stranka i da imaju ovjerenu kandidatsku listu za izbore. Novost je i to da će na biračkim mjestima biti javno istaknuta politička pripadnost svakog člana biračkog odbora uz njegovo ime i prezime. Ono što je negdje ključno možda u ovom trenutku jeste da su ove izmjene donesene na način zapravo da spriječe brojne izborne nepravilnosti kao što su trgovina mjestima u biračkim odborima i naravno sve one nepravilnosti koje nastaju zbog samog ljudskog faktora ili naravno utjecaja političkih subjekata kroz članove biračkih odbora. U Transparency International ovakve izmjene smatraju velikim korakom bliže profesionalizaciji barem jednog dijela biračkih odbora. Pozitivno je i to koje stranke će birati članove biračkih odbora, jer u praksi to će značiti da će biti uključene samo političke stranke koje imaju mandate u vlasti. Kako bi se praktično smanjila mogućnost za ove fiktivne političke stranke koje se zapravo kandiduju na izborima samo da bi trgovale mjestima u biračkim odborima. Da je upravo ovo bio jedan od najvećih problema jasno ukazuju analize koalicije pod lupom. Na prošlim izborima zabilježene su nepravilnosti, ali i kažnjavanje. U grafičkim prikazima ukazuje se na to kako su kažnjeni članovi biračkih odbora za trgovinu mjestima, te kako su kažnjeni politički subjekti za trgovinu u biračkim odborima. 17 je političkih subjekata koji su kažnjeni sa više od 80.000 maraka. Pojedini su dobili zabranu rada u biračkim odborima na 4 godine. Najveći posao sada je na Centralnoj izbornoj komisiji, jer je veliki broj biračkih odbora. Kao posljedica toga može biti povećano povjerenje građana birača u izborni proces, što može opet i dovesti da imamo veću izlaznost na izborima, jer mnogi birači ne izlaze na izbore, jer ne vjeruju u izborni proces, ne vjeruju u dio izborne administracije jer će nekom poništiti njegov glas. Ovo može i ovo je dobro za početak da se primjenjuje. Prvi test za izbornu administraciju su lokalni izbori. Doduše, radi se o pilot projektu u koji će biti uključeno 10 općina.